Udruga dragovoljaca i veterana 101. Bosansko-brodske brigade sutra će se prisjetiti dana pada Bosanskog Broda. Kao i dosadašnjih godina, u znak sjećanja na sve poginule i nestale branitelje, zapalit će svijeće i položiti vijence u Bosanskom i Slavonskom Brodu, te održati misu zadušnicu u Bosansko-brodskoj crkvi Svetog Ilije. Od 14 sati bit će polaganje vijenaca na gradskom groblju u Bosanskom Brodu. Nakon toga slijedi misa zadušnica u crkvi Svetog Ilije u Bosanskom Brodu. Nakon obavljenog tog dijela prelazimo ovdje u Slavonski Brod, gdje će u 16.30, znači u pola pet, biti polaganje vijenaca za sve naše poginule pripadnike na gradskom groblju u Slavonskom Brodu. Poslije toga predsjedništvo je donijelo odluku da bi posjetili spomen sobu našim poginulim pripadnicima, gdje će biti mogućnost upisa u knjigu sjećanja i utisaka na sve naše poginule pripadnike. Ono što članove iz godine u godinu sve više žalosti je sve manje ljudi na obilježavanju dana pada Bosanskog Broda i prisjećanja na poginule pripadnike 101. brigade. Kazuju kako je naša dužnost tim hrabrim ljudima barem jednom godišnje zapaliti svijeću, jer su za slobodu dali najvrijednije što su imali – život. Stoga ponavljaju poziv kako bi ove godine onih koji će se pokloniti njihovoj žrtvi bilo što više. Pa ovom prigodom bih želio pozvati pripadnike 101. brigade, kao i roditelje, djecu i udovice poginulih naših pripadnika, da sutra 6.10. odazovemo se u što većem broju kako bismo odali počast našim poginulim pripadnicima. I ove godine pripadnici 101. brigade, roditelji poginulih, udovice i djeca branitelja u večernjim časatima, točnije u 19.30, samom pustiti 426 lampiona u znak sjećanja na sve poginule branitelje.